I ponovno smo zajedno. Na krajnjem jugu Hrvatske danas se uživalo u moru i suncu. Neki su se i okupali, a glavne gradske ulice preplavili su turisti. Mnogi od njih iskoristili su predsezonske cijene kako bi posjetili hrvatsku obalu. 1. ožujka u kupaćem kostimu gledati u grad, bolji scenarij teško je zamisliti. Možda jedino ovaj. Koliko ima stupnjeva? 17. I? Super je. Za 1.3. sutra. Suncu i moru nisu odoljele ni gošće iz Sarajeva. Čim vidimo more i Dubrovnik, čim dođemo ovdje, dobro se osjećaš i onda te povuče jednostavno. More je prehladno, ali tako prija kad se uđe unutra, ja ne znam što, valjda što nisam odavno bila. Unutar zidina već se čuju kotašći kofera. Croatia is a lovely climate, friendly people. I've heard lots about Dubrovnik. I've never been before, but it's beautiful. U Spisnici smo hotelu, cijene su još uvijek ok, prije nego što počne sezona. U Dubrovniku radi 13 hotela, za nekoliko dana vrata otvara njih još 7. Predsezonske cijene i ovdje i u Splitu privlače goste iz svih dijelova svijeta. Ako mi iz Bosne možemo to sve da priuštimo, onda vam to govori dovoljno. It's like 3 times less you pay if you are on Curaçao or Amsterdam. Mnogim gostima naša obala tek je jedna od stanica, a manje gužvi preferiraju i mlađi gosti. We are covering Croatia, Slovenia, And Montenegro. I think we love it here more than Italy at the moment, right? Ugostiteljske objekte još uvijek pune domaći. Ali čekamo jako dobro sezon, pa ćemo vidjeti što će biti. Sezonu nije mogao dočekati ovaj novopečeni bračni par. My wife like favorite food is grilled fish, so I asked her, do you go to the spree with me to honeymoon? She answer is okay, alright. U Hrvatskoj je nešto više od 40.000 gostiju. Sunčana nedjelja izmamila je Zagrepčane na trčanje. Održana je 11. utrka Holjevka, a staza preko Mosta Slobode okupila je više od 1000 rekreativaca i profesionalaca svih generacija. Od onih koji su lovili osobne rekorde do onih kojima je najvažnije bilo dobro društvo i zdrav početak mjeseca. U novi mjesec Zagrepčani su ušli trčanjem. Oko 1300 trkača sudjelovalo je na 11. Holjevki, utrci nazvanoj po nekadašnjem zagrebačkom gradonačelniku Večeslavu Holjevcu. Od starta je vladao zdrav duh. Ustati iz kreveta i pod ledeni tuš i onda doći ovamo 3 km, 3,5 zagrijavanja i onda pun gas u novim tenisicama, sve novo. Tenis same trče, ne treba uopće trenirati. Osjećaš se produktivnije cijeli dan, znači bolje trčati nego ležati u krevetu. Trčalo se 5 ili 10 km, a sudjelovali su svi, od najmlađih do starih. Sa 62 godine, 10 km za zadovoljstvo i veselje. Svi su mi se tu navalili negdje, ne vidim ih. Ali gle, sa 3800 km godišnje, ovo je šala 5 km. U mnoštvu su se našli i oni kojima trčanje nije prvi izbor. Brat mi je ovo poklonio za 30. rođendan, tako da sad trčim, nisam sigurna zašto. Mislim, radi toga, ali baš ne mogu reći da trčim. Da se sportski duh itekako cijeni, potvrdila je i uprava grada. Iz godine u godinu proračun za sport se povećava i evo ove godine je taj proračun gotovo dosegao proračun države. On iznosi zajedno sa svim infrastrukturnim ulaganjima čak 169 milijuna eura. Danas nije bilo najvažnije tko je odnio pobjedu, već vedra atmosfera i pravi sportski duh. I stigli smo mi do